Pa prvi objekti će početi relativno brzo, u sljedećim mjesecima, u mjesec, dva dana. Imamo već, trenutno imamo 30-ak više stambenih objekata u centru grada Zagreba koji su u fazi, vrlo brzo će biti raspisivanje natječaja za izvođače u sljedećih dva mjeseca. Pola od toga je nekonstrukcijska, pola je konstrukcijska, tako da će u tom roku biti i nekonstrukcijska. Zajedno. Tako, tako. Ispričavam se, samo bi se vratio na dio vašeg pitanja. I to je jedna, ovo što ste spomenuli, linijsko ili blokovsko grupiranje nabave, a kasnije izvođenja radova, je jedan od ključnih stvari, ključnih zadataka i pitanja kojima se trenutno bavimo. Apsolutno, već smo započeli na taj način planirati određene aktivnosti. To je nešto što bez čega, ako ne napravimo takav način izvođenja i realizacije obnove, kada se dođe do većeg i značajnog broja gradilišta, imat ćemo znatne komplikacije, tako da definitivno se time moramo pozabaviti i to će biti jedan od temelja ubrzanja obnove. Što je s čelnom pozicijom?